Prikupili smo više od 710.000 potpisa, tvrde u udruzi U ime obitelji. Ali u to nisu uračunani potpisi 7 županija koje još nisu obradili. Odbacuju mogućnost da odluka donesena na referendumu ne bude obvezujuća. Njihov zahtjev za referendum podupro je GONG, ali traži da javno pokažu tko ih financira. Za njih nema nikakve dvojbe. Želimo da se brak definira u Ustavu i da građani mogu slobodno na demokratski način izraziti svoje mišljenje o ovoj važnoj temi. Iako se ne slaže da je brak rezerviran za muškarca i ženu, GONG oko broja potpisa nema dileme. Mi držimo da je ona diskriminatorna, međutim, ukoliko se ispune svi uvjeti, ukoliko Ustavni sud da zeleno svjetlo, procedura će ići dalje i raspisat će se referendum. Nakon što se GONG osramotio politički se svrstavajući vezano za ovaj referendum, sada je s 3 dana zakašnjenja prihvatio ono što su rekli svi stručnjaci za ustavno pravo, da je referendum obvezujući za vladajuće i to je dobro. Nije dobro, kažu GONG-u, što se ne zna tko i kako financira udrugu U ime obitelji. Radi li se uopće o građanskoj inicijativi ili o centrima moći koji žele utjecati na promjenu Ustava? Je li ovdje zapravo riječ o čistoj trgovini i manipulaciji referendumom? Tu zakon ništa nije rekao, dakle ne regulira ništa, međutim tu se radi o elementarnoj pristojnosti da se predstavite hrvatskim građanima, da kažete tko ste i da pokažete tko vas financira. Jer ova kampanja, to građani mogu vidjeti, košta milijune kuna. Markić odbacuje sve optužbe i kaže sve je u skladu sa zakonom. Postoji zakonski je definirano kako koja inicijativa ili udruga treba objavljivati svoje financije i naravno da ćemo se mi toga držati. Gospodin Zelić se nalazi u jako nezgodnoj situaciji radi toga što se politički svrstao u stranku i vlast koja financira njegovu udrugu s jako puno novaca. Naša građanska inicijativa postoji 2 mjeseca. U kojem roku mi trebamo objaviti naše financije da bi gospodin Zelić bio zadovoljan? Markić ne otkriva hoće li i kada prikazati financijska izvješća. Samo zaključuje, financiraju nas ljudi dobre volje.